Caritas Varaždinske biskupije organizirao je tradicionalni susret voditelja i suradnika župnih Caritasa u subotu 28. siječnja ove godine. Susret je započeo svetom misom u Varaždinskoj katedrali, a potom je nastavljen u pastoralnom centru Varaždinske biskupije, gdje je okupljenima velečasni Leonardo Šardi održao predavanje na temu Pastoralna skrb za osobe s invaliditetom. Svetu misu preslavio je monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup i predsjednik Hrvatskog Caritasa, uz monsignora Antuna Perčića, generalnog vikara i predsjednika Caritasa Varaždinske biskupije, te druge svećenike iz biskupijskih ustanova i župa. U svojoj homiliji monsignor Radoš tumačio je izvještaj iz Evanđelja kada Isus stišava oluju na moru. Vjera je tema koja se provlačila kroz navještenu Božju riječ, te je na tom tragu volonterima Caritasa biskup poručio kako su oni ti koje Gospodin koristi da bi smirio oluje života, razne poteškoće koje se događaju kako u svijetu, tako i u domovini. Neka nam Gospodin po slavlju svete mise, po ovom izvoru ljubavi, dadne snage i milosti da činimo ono što On hoće. Neka nam da vjere da možemo živjeti, putovati i djelovati iz vjere. U nastavku susreta volontera Caritasa u pastoralnom centru Varaždinske biskupije okupljene je pozdravio monsignor Perčić. I zahvaljujem na hrabrosti što ste se uključili u karitativni rad u svojim župama i tako svjedočite i druge potičete na to djelovanje. Ravnatelj Caritasa Varaždinske biskupije Ante Šola također je zahvalio okupljenim volonterima što su u vrijeme raznih nedaća, pandemije, recesije i poskupljenja, na posljetku i rata koji bjesni, neprestano brinuli o potrebitima. Brinuli ste o onima koji u vašim sredinama trebaju pomoć. To je ta snaga, to je ta veličina i zato evo zahvaljujem što ste u ovolikom broju došli, da malo izmijenimo iskustva, da se malo čujete. Neki će reći nekad ponavljamo, ne treba ponavljati, ali one glavne stvari reći što i da jedni druge ohrabrimo da bismo napravili put. Velečasni Šardi povjerenik je za osobe s invaliditetom i njihove obitelji Varaždinske biskupije, te je u svom izlaganju Caritasove volontere ponajprije upoznao s logom povjerenstva, oblicima invaliditeta s kojima se radite, temelje na kojima se gradi djelovanje. Kroz nekoliko navoda učiteljstva crkve progovorio je o dostojanstvu svake osobe te našem odnosu prema osobi s invaliditetom i djeci s teškoćama u razvoju. Dotaknuo je pitanja sažaljenja te skupine ljudi i potrebe da ih se uključi u rad struktura. Kroz papine poruke uz Međunarodni dan osoba s invaliditetom naglasio je važnost inkluzije i aktivnog sudjelovanja u svijest da je crkva naš zajednički dom i da nema podjela u njoj niti kad su u pitanju osobe s invaliditetom. Na kraju dao je i nekoliko konkretnih prijedloga što oni kao djelatnici župnih Caritasa mogu učiniti u svojim župama. Pa evo, poneprije prepoznati osobe s invaliditetom, upoznati ih i probati nekako kroz cijelu godinu vidjeti koje su zapravo njihove potrebe. Da li je to pomoć u kretanju, da li je to pomoć u izvršavanju nekih svakodnevnih zadataka. Zatim, evo, da se nekako i napravi jedna poveznica i sa samim povjerenstvom, a zatim možda i formirati neke male skupine koje će o tim osobama skrbiti, možda ih odvesti na svetu misu i slično. Dakle, evo, neke praktične stvari koje se neće odvijati samo za Uskrs i Božić, nego koje će biti proširene kroz cijelu godinu.